nadasve velika i dragocjena obećanja. 1. siječnja. Ne boj se, Abrame, ja sam ti štit i plata je tvoja vrlo velika. Knjiga Postanka, 15. poglavlje, 1. redak. Komentar. Bog je bio njegov štit, da ga zaštiti, da ga čuva od gnjeva i moći svih zemaljskih kraljeva i njihovih vojski, i u stanju i spreman učiniti da sve stvari zajedno rade za njegovo dobro. Kakve li utjehe u ovoj misli? Kako li to i nas podsjeća da je Bog i naš štit također? Naš zaštitnik od svake zle stvari i sile. Ta je misao prekrasno izražena u jednoj od naših himni. Štite moje duše, premda oluja bjesni, i protiv mene se dižu mnogi neprijatelji. Ti si moja utvrda i moje utočište. Pred tobom svaki neprijatelj mora pasti. Utjeha koja je ovdje ponuđena Abrahamu je zapravo ponuđena svima vjere Abrahamove. I njezin sinonim u Novom Zavjetu je ta dragocjena izjava našeg gospodina iz Ivana 14. poglavlje, reci 21. i 23. A tko ljubi mene, njega će ljubiti otac moj i ja ću ga ljubiti i objavit ću mu se i doći ćemo k njemu i prebivati s njim. Stoga, usred svih iskušenja i ispita koji nas snalaze na našem zemaljskom putovanju, dok hodimo vjerom prema blagoslovljenom nasljedstvu sačuvanom za svece pobjednike, mi također možemo prepoznati glas našeg Boga kako govori: ne boj se, ja sam štit tvoj, nagrada će tvoja biti vrlo velika. Ponovno čitamo tekst. Ne boj se, Abrame, ja sam ti štit i plata je tvoja vrlo velika. Knjiga Postanka, 15. poglavlje, 1. redak.